moro da tamo biti njegove promocije. Ja bih ti sad priliku da čujem nekoliko njegovih pjesama. On je jedan od... Ja sam stvarno puno pročitao pjesama i stvarno svakom autoru i pjesmi onako pričam sa poštovanjem, ali njega stvarno kad sam čitao ovoga, stvarno sam ono, par puta zastao dah i meni je jako drago da je onda to kulturista izdao tu knjigu. Ima još jedna ženska osoba i dvije koje mi se tako pjesme sviđa, neću ih sad imenovati, nisu tu. Jedno je, ali neću je pokazati prstom. Leana, izvoli. Dobro, ja neću dužiti, ja sam Lean Radić, šta odmano piše? Iz Rijeke. Da, ja sam Lean Radić, rođen sumornog petka, 13. dana u svibnju, 77. Sve ostalo ćete pronaći u lirici moje kompozicije. Ja znaš ti izgovoriti svoj naslov? Znam. Ime Iber Rijeka, tako bi trebalo. Ovako ovdje odlučio sam, sada ovi ljudi koji ovdje sjede, ovu pjesmu će čuti prvi i zadnji put, jer ova pjesma će sad biti izvedena i nikad više. Jer s ovom pjesmom zatvaram u stvari jedno razdoblje svog života. Rekvijem za Lorenu. Pamtim Lorena, te jeseni kasne, jela si naranče, crvene i slasne. Smrt razapeta između otoka i kopna, tamo. Iskovane misli u boji tvojih očiju. Oštrim koplja štit mi nosi tvoju noć. Vrijeme prelomljeno u utrobi praznog ribnjaka. Moloh, moloh. Lutam već dugo hodnikom svijesti, izgubljen u odjeku vlastitih koraka. Uhvatim se ponekada kako mislim na tebe, a obećao sam da neću. Kako si ljeta gospodnjega na vrhu Učke trčala po kiši u vojničkim čizmama i misli mi slala u gustim kapima. Tad hladan glas uma dozove stvarnost, teška tuga zasjedne na grudi. Pa kuhinskim nožem po žilama šaram i pišem tvoje ime na keramici pločica Lorena. Jave, ozdravi me, jer tršću kosti moje. U sulmonu pronašao sam pjesmu, to dani pupaju na trepavici. Moloh, moloh. Pa se ponovno uhvatim kako mislim na tebe, a obećao sam da neću. Što nas je to snašlo, svemir i moloh i pakao? Pogutam šaku tableta za spavanje, onda sa sjećanjem u tebi usnem bez snova, Lorena. Moloh, moloh, ne prolazim više Ticijanovom ulicom, na prozoru hospicija tvoje lice mi se ukazuje, neka bude moloh. Blizanci u ogledalu tvoj grob more od drugih izdvaja. Na kuhinskom stropu proročki je ispisano i najprije će uskrsnuti mrtvi u Kristu. Čujem kako spuštaju lijes, 7 godina ga nosiše. Deus est mortus, ave moloh. Pamtim Lorena, te jeseni kasne, jela si naranče, crvene i slasne. Hvala. Sad ide jedna pjesma koja se zove Sažimanje kronika pakla. U dupli mudno oko posvjetli kada mu jeza opere krv. Mudrac, zarobljen u šutni. Pronašli motiv ideju, vratili sotoni. Kaos pliva prema nekonačno. Budi razuman, zemlja je tvrda, što se to događa s paklom danas? Žerava ohladila urne. Splavar prevozi jelenje rogove, a glava čovjeku otvorena, a u njoj grob, smrt i mak. Oglodali mu grane, cvjetaj ako možeš. Ponoru, ponoru, mlijeko crnje od noći. Slutim, slutim. Prosinački snijeg zabijeli mi pamćenje, kome to zabijaju čavle u srce. Zrno soli nosi u tobolcu. Jednoličan zvuk zvoni oblik prokletstva,
napuštamo podzemlje, anđeli sjaje u mraku. Užasno! Košmar ga proganja još od kolijevke, spolovilo bacio u tamni Stinks. Djevice izmislile čudnu igru. Mi zovemo je sažimanje. Hvala. Zove se Bitera. Ne traži srodnika u kukcu kraj zida, njegov svijet mi ne razumijemo. Samo jedan učitelja toliko nijemih pitanja. Kruna u crnoj riječi, srce mi ubroji ti koji si čuo zvuk pomračenja na grobu spasitelja. Stojim južno od obećane zemlje. Mrtvi vizionar, skupljam sudbonosne misli, nazivam te svojom. Slutim dan što je nestao u visokoj noći. Mi se ne bojimo prolaznosti, godine smo oročili. Tko to vrijeđa svakodnevnu logiku? Prividno rastemo, kroz komore prolazi tko? Tom u raskoraku. Milijuni ili nitko, involucija je neizbježna. A onom koji je zakopan još duša visi na križu. Uđi u rupu i baci koplje u njihovo, što neizvjesno. Holderlinove poeme na krovu Jeruzalema, sjeti se kako je grad nekada blistao. On nazupčenu smrt struže mu lica, mošnja oraha vene pred svjetlo. Pitamo se, pjevali zboru čast novorođenih ili nama koji odlazimo? Evo, za Zdravka. Dolmen. Dolmen. Poezija je crkva, a pjesnik hostija. Kao misaona riječ, najdublja smrt. Ogoljena na zidinama teškog neba. Kada smo Krista pridružili prašini, stajali smo u obećanju koje je netko dao prije milijun godina. Dobnik i golubovi, u mlinu samljeven pečat koji nas je obilježio, kako su teški ovi mrtvački sanduci. Bili smo praljudi, zastavom pokrivamo kamen Sodoma i Gomora. Naučili smo kako tamu pretvoriti u tišinu. Gdje si, Platone? Svijet je slika jedne promašene ideje, mi, urbani dinosauri, opitavamo izvan čovjeka, izvan svijesti. A tamo unutra, porculanski umovi i vaze iz Kine. Kada je zemlja bila mlada, svatko je ušao u svoj dan, noć ostade prazna. Slučajno, pronašao sam knjigu u pjesku, dahom oblikovao rastući mrak. Poezija je crkva, a pjesnik hostija. U šatoru zaborava mijenjamo čovjeka za oprost. Vatreni prolaznik s juga ukaže se pa nestane u odjeku bolše i teatra. Vićemo kopno, kopno, znakovi upozorenja postavljeni duž cijele obale. Mrtvi spavaju uspravno, a kako drugačije kada je tlo poput željeza. Crno je naše danas kao voda što se skuplja u dubokom oku. Prokleto! Da je riječ uklesana u kamen neolita, naš suputnik osjeća kada se vrijeme mijenja. U svakoj raki leži potvrda, ti, dođi na suho, ništa. Dok čekamo na ono što je bilo ili će biti. Mi smo prijatelji, vodimo kući naše najtamnije godine i bademe dijelimo s pticama. Vidjeli smo kako strijeljaju razum, tko će da opere krv sa trgova. Umnik, on iskazuje žudnju, ali ne posjeduje mudrost, govorec. Samo je gospod mudar
ono ne treba da traži. Poezija je crkva, a pjesnik hostija. Sveznani filozofi, kako ste slijepi, izgubljeni u svemiru beskrajnih teorija. Znam čovjeka što odgovor nosi na leđima. On propovjeda znanje, čuma uspomene u torbi i skuplja pepeo u oblaku naših imena. Mi volimo svijet, ali tama nas njegova mami. Mi volimo Boga, ali đavo je njegovo naličje. Nigdje ne pitaju za nas. Pokušali smo doći do spoznaje onoga što jest, ali izgubili smo ono što treba biti. I dok smo čitali komunistički manifest, drugi su tumačili Bibliju. Između neba i čovjeka ipak smo pronašli ravnotežu. Grade hramove u čast odsutnoga, pogledaj, jedna strijela probije petu. Poezija je crkva, a pjesnik hostija. U poznom satu priviđenje se pojavljuje kao stranac u ogledalu, noć stražari pred vratima zore. Samo jedno. Što se događa samo jedno? Znam, ja. Događam se samo jednom i onda me nikada više ne bude. Sunce smrti izgori u zjenici sklopljenog oka. Kroz bolesne sklonosti i rastrojenost psihe ustajem protiv svakog autoriteta, u okularu promatram carstvo, polažem te mrtvu između praha i zahvalnosti. Sve pjesme što napisah i sve riječi što beskraju sam poklonio. Kaligula, djevice, djevice mi dajte, spaljeni na lomači odlazimo u nebo prije no što uđemo u legendu. Dva groba, jedan pored drugoga. U prvome leži Muhammed, a drugi i dalje prazan čeka. Godina slona, kada smo ljude naučili vjerovati, mi smo već tada zaboravljali naučeno. Budni smo i pitamo se zbog čega je grob prazan. Prazan! Tko kaže da je prazan? Tada otkrili smo sebe u stvorenome svijetu. Pamtiš li kako smo davno levitirali u rumenoj sjenki, sjeli u čamcu mjesečevih zidova? Izgubljeni putujemo kroz galaksiju na sprudovima svjetlosti, vidjeli smo biće što je skinulo svoju kožu. I psa smo sreli, mislim da se zvao Lajka. U srcu ničega dvoglava svinga dala nam je kartu svemira, sada se lakše orijentirati. Sa cipelama punim zvijezda mi ostavljamo tragove o tami. Stojimo hladni, usamljeni u hladnom zraku daljine. Poezija je crkva, a pjesnik hostija. Bravo! Ne, imam još kratko zadnje. To sam pripremio i moram. Bože. I evo za kraj, ovo je jedna ovako kratka, sada neko je čitao tu knjigu, možda je neko gledao film, ali u nekom smislu mi se učinilo, kad sam je napisao, da pjesma ima baš smislu. Izbor. Nosili smo dječji lijes prema groblju. Ranije toga dana pijančevali smo i pozdravljali tamo. Netko je ipak upalio svjetlo. Ugledam pravo lice zemlje i krhotine koje plove zlom Bogu oko glave. Nosili smo dječji lijes prema groblju. Ti ga nisi nosila. Ostala si u praznome domu i čitala Sofijin izbor. Bravo. Bravo. Tamo kad smo se lijepo uvidjeli, moramo ići dalje. Predlažemo ovako da od Anisla da svi zajedno krenemo gore. Ićemo u koloni. Pa ćemo tamo doći do ovoga Trga Svetoga Marka, možemo se tamo kolektivno i uslikati koji smo ovdje, a onda predlažem da se ne dijelimo u dvije grupe, nego da zajedno odemo prvo u Cinkuš, pa onda po stare krovove, s tim da budemo fair, da jedan dio čita u starim krovovima, jedan da čita u Cinkuš. Ako smo svi zajedno, svi se ne čujemo, samo minjamo lokalno. Idemo i nas gore u Cinkuš i čeka Zdenko i ja.